Blagorodnomu gospodinu kapetanu, suđama, glavarima, starješinama i svoj komunitadi Novskoj, o gospode, zdravstvovati i radovati se. Budući jego visokorodije gospodin bregadijer i kavalijer Stepan Andrejević Sankovski, po visočajšej i volji našega semilostivije i pokrovitelja, naredio da budu nekolike kompanije sakupljene, koje će imati lijepu platu i svoje oficiale, toga radi i ja vama pišem i preporučivam da se ne biste od toga uklanjali, nego rasudili da je vaša dužnost za korist i za poštenje svojega roda i otečestva u svako vrijeme radosno i dobrovoljno hoditi i dokazati pred cijelim svijetom vaše usrdije i privezanost k svojemu visokoslavnom pokrovitelju, također i sinovlju ljubav k vašemu dražajšemu otečestvu. Ja vas uvjeravam da rečene kompanije kada budu sobrane pod vladanjem zabilježenijih vojevodah, učinit će sebe i svoj provinciji ne malu koristi poštenje i da neće one bez ostale vojske od Primorja i Crne Gore mimo naših granicah ni morem ni suhijem putem hoditi, nego sa svojim oružjem i po svojemu načinu obučeni stojati na mjesto gdje je potrebno bude nedaleko od mene i od mojih znanja, koji ću biti nastojnik vrhu toga dijela. Samo valja da budu ljudi od svojih vojevodah postavljeni u potrebitu uredbu, bez koje biti ne može, to jest da svakih deset vojnika imadu jednog desetnika, a pedeset jednog pedesetnika, stotina jednog stotnika ili vojevodu sa svojima barjaktarima, i svaki mlađi da ne čini ništa samovoljno bez naredbe i znanja svojega starješine. Dakle, ja se temeljito nadam da ćete vi dragovoljno primiti ovo moje pismo i radosno ispuniti vaše dužnosti poželaniju i volju Gnasankovskoga, koji o svakomu dobro i poštenju našega naroda radi. Vpročem ostajem u Novi 28. nojembra 1806. vaš dobroželatelj Vladika Petar.